Naš dosadašnji rad dokazuje kako Novi Zagreb svim svojim potencijalima zaslužuje i mora imati jedan ovakav nezavisan medij. Gospodine Kihar, dobar dan. U tijeku je zadnja sjednica organizacijskog odbora za proslavu manifestacije, 26. manifestacije Klarinja, što će se u nedjelju 11. ovog mjeseca održati u naselju Sveta Klara. Zamolit ću vas da nam kažete što to za stanovnike naselja Sveta Klara znači, jer to je najveća manifestacija u ovom dijelu Novog Zagreba, ali i to je najveće naselje u Novom Zagrebu, ili tako? Apsolutno, evo prije svega pozdrav svim gledateljima Gospodina doktora. Drago mi je da ste danas ovdje i da možemo najaviti ovakvu jednu veliku manifestaciju, moram reći pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Zagreba gospodina Milana Bandića, koji je to pokrovitelj već 19. puta za redom, kao isto i grad Zagreb. Ova sama manifestacija, dobro ste rekli, znači puno za stanovnike Svete Klare. Sveta Klara je najveći sa gotovo 20.000 stanovnika naselje u Novom Zagrebu. I to je jedan dan kada cijelo selo, cijelo nije selo, nego cijeli mali grad, kad se ovdje skupi uz bogat kulturno-umjetnički program, vatrogasni program, tu udruge otvaraju svoja vrata kao dobrovoljna vatrogasna udruga, kao udruga branitelja, kao podružnica mirovljenika i tako. To je jedna velika fešta uz jedno veliko svetokraško poštenje i svatko nađe za sebe poneki sadržaj. Isto tako paralelno i ovdje na igralištu, jako mi je direktno u našoj ingerenciji, ali je sve u sklopu proslave i veliki ima puno i sportskog sadržaja i vidite i sami i raznih ringistila i tako dalje. U svakom slučaju jedna velika čast da nam gradonačelnik odio ovdje, da može pozdraviti sve svetoklačene, a i naše goste, i nisu samo svetoklačene, nego i iz svih krajeva grada Zagreba, to povezano znam, i zapravo jedna velika fešta, jedna velika veselja. Vaša proslava ima jednu specifičnost. Završavate je na večer, negdje oko 22 sata, vatrometom. Apsolutno, evo moram zahvaliti i mom prijatelju, gospodinu Franji Koletiću iz Pirotehnike Mirnovac, koji nam uvijek izađe na neki način pomogne da se ta jedna manifestacija završi sa vatrometom na veliko zadovoljstvo svih ovdje građana. Kad je vatromet 22 sata, tu su zaista skupi nekoliko tisuća građana. Vatromet se održava ovdje na ovoj livadi, ovdje iza ovih žurna parkova, ali obzirom da je visoki vatromet, to je jedna posebna poslastica da ovdje građana. Bravo, želimo vam da sve prođe u najboljem redu, a ne sumnjamo da i hoće. Hvala vama što ste došli, a ja bih vas budem iskoristio priliku da pozovemo sve građane dobre volje da dođu u nedjelju u Svetu Klaru. Naše počinje druženje od 17 sati sa službenom misom. Od 18 sati je tu kulturno-umjetnički program gdje imamo tri gostujuća društva iz Letovanića, iz Karlovca i iz Botinca, uz naša tri društva, a to je kulturno-prosvjetno društvo Sveta Klara, Gudika Sveta Klara i naše svetoklarske mažoretkinje. Tu su vatrogasne vježbe i već sam rekao dani od onih vrata puno udruga. Dođite, ugodno se zabavite. Hvala vam što ćete doći. Hvala. Jasna salata i ovo. Gospođo Bosna, što nam kulturno-umjetničko društvo Dike priprema za ovogodišnji Klarinje? Dike su uvijek prisutne za Klarinje. Kao prvo nastupamo sa svoje tri pjesme, pogotovo sa pjesmom Svetoklarske ljubavi koja je već, evo, mogu reći himna Klarinja. A nakon toga stajemo sa kulturno-prosvjetnom društvom Sveta Klara, smo angažirani na domjenku.
članice našeg kuda, sudjeluju u podvorbi, u pripremanju hrane i nakon toga opet na čišćenju sebe, tako da smo dosta angažirani. Gospođo Herce, naravno ni ove godine proslava Klarinja neće proći bez umirovljenika. Što nam pripremate? Umirovljenici kao i svake godine imaju bezbroj ideja. Kako smo prošle godine došli u posjet još jednog malog prostora, tu smo oformili stalnu postavu jedne sobe u koju se uvijek prikuplja poneki predmet koji se nađe na tavanu ili u podu naših baka, pa će tu kao stalna postava biti jedna soba. Već tradicionalno peti put održavamo peti svetogradski turnir u Beli. On će se radi programa i radi dužine trajanja odvijati u subotu u prostoru Dobjenika, a u nedjelju nakon prekrasnih izložbi narodnih nošnji našeg turopolskog kraja i slavonskog kraja, ovdje žive ljudi iz cijele Hrvatske, ove godine će nam se predstaviti naša članica Vukovarka s ovom predivnom izložbom kuda na platu. Nadam se da će da ljudi koji posjetiti izložbu neće biti razočarani. Naravno, aktivno učestvujemo i u pripremi cijelog Klarinja, u domu, sve što se događa, u mirovinici su uvijek tu za to. Naravno, kao ljudi, hvala vam. Gospodine Ilija, što nam kulturno prostorno društvo Sveta Klara priprema za ovogodišnju 26. manifestaciju Klarinja? Pa evo ga, kao i svake godine su organizatori smo našeg svetoklarskog Klarinja, dana proslava Svete Klare, tako da uz obavezu vezanu u samu organizaciju i nastupamo, ove godine će se naš ženski folklorni zbor nastupiti sa odabranim pjesmama i pozdraviti zapravo publiku sa pjesmama koje će se prožeti kajkarske govore poveće. Ovo je zborom Lika Botinecki, uz nas naše dike i mažoretnije dresni kruha. Dakle, jedan razlog lijeti bogati program kao svaki godine. Na sreću ovdje možemo reći ovo je kao ključe godine na lijepo površenoj bini, tako da apsolutno pozivamo sve gledatelje u nedjelju 11.8. Lijepo vrijeme je predodređeno jer smo se molili Svete Klare da dođu i u 18 sati. Hvala. Hvala.